Jedna od mlađih umjetnica čije stvaralaštvo privlači pažnju i publike i likovne kritike je keramičarka Tijana Dujović-Liščević. Umjetnica moderno sagledava i koristi stare predmete i kombinuje ih sa apstraktnim formama od terakote. Njeni radovi su kombinacija skulpture, opredmećenog crteža i slike. Kao srednjoškolka htjela sam da upišem književnost. Iznenada neke, recimo 81. mislim da je bila, otvorila se prva generacija dizajnerskog smjera u gimnaziji i to me negdje onako privuklo i natjerao da razmišljam, pošto sam uvijek likovno bila znatiželjna i uvijek se voljela da crtam, da ipak upišem dizajnerski smjer sa idejom da ću možda na tu žurnalistiku otići bez obzira po završetku srednje škole. Kako sam upisala dizajnerski smjer, to su bile te prve generacije, Ratka Odalovića, Vasa Nikčevića, to je uglavnom bilo moje odjeljenje. Tu sam se negdje, da kažem, pronašla i nastavila tim putom. Onda je uslijedila dilema poslije završene srednje škole, akademija likovna kao neki normalni slijed stvari. Samo je bila dilema da li ići na grafiku, negdje vođena ljubavlju prema crtežu, kao tehnici koja mi je bila onako bliska, ili glina kao neki novi materijal koji sam tih dana, kad sam se pripremala za akademiju, da kažem prvi put, se susrela s tim materijalom i to mi je bio neki novi izazov i neka odrednica. Prosto sam rekla, crtež mogu gajiti čitav život, a rad sa glinom i zanat koji prati rad u tom materijalu mi je bio neki novi izazov. A to je jedan opušten period i period kad je čovjek kao umjetnik zaštićen. Mislim, zaštićen od nekog spoljašnjeg svijeta. To je period kad umjetnik ne razmišlja o egzistenciji, prosto je 24 sata tamo i nekako je ta strast koja vas vodi dok stvarate tamo, dok učite, prosto nešto što mislim da nisu svjesne recimo sadašnje generacije. Da nisu svjesne te zaštićenosti i mogućnosti koje im pruža ta atmosfera, taj ušuškani dom akademije. Neka paralela da se napravi recimo sadašnje vrijeme, studenti na akademiji i neko moje vrijeme, prosto mislim da treba da grabe, da upijaju sve te, da kažem, i korekture i privrženost profesora i da je to nešto što je samo tadi, čega se poslije čovjek sa žalom sjeća. Zašto recimo nije trajalo možda duže. Prosto ste zaštićeni od spoljašnjeg svijeta i prepušteni samo bavljenju umjetnošću. Poželio bi čovjek ove radove gledati ispod vode s bocom kiseonika na leđima na onom mjestu dakle sa kojega kao da su izbačeni. I ovako će u galerijskom prostoru po nekome preosjetljivome biću ponestati daha dok posmatra ovo zemljano komađe koje nema nikakvu upotrebnu svrhu. I dobro je što nema. Zar nije dovoljno to što postoji? Takvo kakvo jeste i širi oko sebe miris tajne i mir milenijuma.
to je moja prva izložba, tako reći studentska, u toku treće godine studija, kako sam imala veći broj radova iz te priče. Poželjela sam da ih izložim, to je bila prva moja samostalna izložba u Budvi u okviru tadašnje manifestacije koja se zvala Grad teatar Budva. Ta izložba poslije preseljena u Sarajevo, to je za mene jedno lijepo iskustvo. Naravno, kao studenta još, da kažem, neki veći izazov. I to je neko moje prvo predstavljanje javnosti. Točak koji negdje, da kažem, i taj oprostoreni crtež, tako zovem ja te svoje objekte, koji su nastali iz neke moje potrebe da taj crtež, u stvari taj crtež u meni ne miruje, ta linija ne miruje, ima potrebu da se oslobodi, a ta kombinacija sa glinom koji, kao materijal koji smatram da je idealan za kombinovanje, za superponiranje s drugim materijalima, mi dozvoljava tu taj oslobođen crtež koji ne trpi ni format, ni i prosto se poigrava sa prostorom. Krug, točak kao simbol vječitog pomjeranja, kao simbol možda nepristajanja na statičnost i na neku ograničenost prostornu. To je vječito neposustajanje, premještanje. To je vjerovatno čovjek. Bicikli Tijane Dujović-Lišević zarobljeni u terakoti donose umjetnikova lična otkrića o kretanju kroz predjele životnih iskustava. Razotkrivanje misterije je utkano u osjećanju da je točak bicikla točak vremena našeg života. Igra žice koja izranja iz terakote sa sopstvenom sjenkom, hartije sa oksidom koji crta po terakoti, crvene boje sa svim viđenim i ponovo uranjanje žice u vazduh, sve su to vizija umjetnika u pokretu. Prosto je žica negdje, da kažem, obilježila moj rad. Negdje mogu ti sada kažem, poslije toliko vremena bavljenja umjetnošću, da je to nešto što, po čemu je ljudi prepoznaju. To je neka, da kažemo, prostorena linija, trodimenzionalna linija, koja je nastala vjerojatno iz te neke moje ljubavi prema crtežu i iz te potrebe da taj crtež pretočim u materijal u kojem radim. I linija je negdje se pojavila kao žica kao neki logičan nastavak te linije i igranja u glini. Sjedište bicikla poslužilo je kao akcenat usijani light motiv u trozvučnoj harmoniji crno-bijelo i crveno. Nemir, iščekivanje, misterija nedoživljenog, ali i koncentracija erotskog. Dakle, eros i tanatos prožeti su ovim, kako ranjivo suptilnim, tako i snažnim, upečatljivim radovima. Bez obzira na to što su odraz introspekcije i što se kreću na granici apstrakcije, komunikativnost im nije dovedena u pitanje. Kao mala sam pisala poeziju. I to, da kažem, uspješno. Nekad sam znala bukvalno i one domaće, tipa pismene zadatke, da ne napišem sastav, znači kao prozu, nego u obliku poezije. Prosto je to vjerojatno neko određenje koje sam, negdje rasla sam prosto u atmosferi, jednoj kreativnoj, jednoj pjesničke familije, otac mi je pjesnik, i prosto vas to vjerojatno nekako i odredi, i ta ljubav bude velika. I mislila sam da ću ići tim stazama. I onda me negdje krajem osnovne škole, prosto mi je negdje onako od ušiju došla priča da, koju sam ja teško onako podnijela, poslije sam krišom pisala poeziju, da to meni tata piše.
I to, tako sam se nekako povukla iz te priče, a kako je kreativnost prosto u meni morala da izbije, onda su, vjerojatno sam otišla ovim putevima likovnim. Tako da moguće da su ototi uvijek ta neka poezija koja je negdje prisutna, s kojom negdje živim i kad nađem vremena i pročitam, a da sam mnogo više čitala kao dijete, moram da budem iskrena, možda je to prosto uvijek neka potreba da se poigram i sa tim riječima. To je to kreativnost. U ciklus Poslije vjetra, barke i kule predstavljaju radove koji konačno učvršćuju njen odnos prema nemjerljivim kreativnim mogućnostima koje pruža glina kao izvorni materijal i trodimenzionalnoj liniji žici koja definiše kosture formi ili predstavlja vezivno tkivo koje sprječava njeno raspadanje i razlaganje. Na terakoti ona implicira dijelove metalne oplate, drvenih ugaraka i žice. Dok je spoljašnjost barke sačuvala svedenost jednostavnih obrisa, unutrašnjost je postala prostor harmonične koegzistencije elemenata. Radovi koje stvaram su i slike objekti i skulpture objekti. Možda mi taj materijal dozvoljava da se okrenem i dvodimenzionalnom i trodimenzionalnom. I vjerojatno sam tom materijalu i vjerna i odana upravo iz tih nekih velikih mogućnosti koje on pruža. I uvijek sam negdje na granici crteža i skulpture. Čak se možda može i postaviti pitanje gdje u mojim radovima se završava crteža, počinje skulptura. Baš zbog te, da kažem, uvođenja prostorene linije, odlazim u skulpturu, odlazim u prostor i poigram se sa njim. Mislim da ta neka nemirna linija, ta žica mi prosto dozvoljava da se rasplinem i mnogo više nego što možda i jesam dosad. Još jedan važan element Tijanine umjetnosti je pokret, kretanje. Kod Tijane nema pravilnosti, sve je nakrivljeno, sve je spontano, sve se izvija, miče, bježi. Negdje i ka nečemu stremi i nije čudo što je naziv jedne od njenih izložbi bio Poslije vjetra. Velike kuće kule i njihovi tornjevi bili su snažno povijeni u stranu, gotovo da se moglo čuti hujanje vjetra koji prijeti da ih otrgne sa njihovih stamenih postolja. Radovi koje vidite u pozadini su radovi također ciklusa Čutanje sekunde. Tu je opet igra nekih materijala, fotografije, ogledala, nađenih, odbačenih, patiniranih nestvarno predmeta koje sam uspravila, unila u galeriju i dala im neki život. Prosto su stovarišta neka mjesta koja me vuku i mislim da tamo ima toliko priče koju treba prepoznati i poigrati se sa njom. Ti odbačeni predmeti, patinirani nestvarno, ta patina koja je sama sebi po meni dovoljna i neka mala intervencija umjetnika je dovoljna da se dobije neka vrijednost likovna. Igranje sa ogledalom, sa fotografijama, sa tim, da kažem, neobičnim materijalima me uvijek inspiriše. Za jedan tip skulptura objekata iz ovog ciklusa koristila je ceramide nađene na napuštenim crnogorskim kućištima. Cilindrične, talasaste forme postaju tijelo objekta skulpture.